Studio Perlice. Od svih najbolja je nedjelja kao dan. Jer vodi u najmaštovitiji san. I to niz tobogan čudesan. Ujutro iza 11 sati svima osmijeh na lice. Izmamit će Trogirski radio i studio Perlice. Emisija za djecu, mlade i sve ostale takvog duha. Za dobrobit duše, tijela i sluha. Oslobodi se stresa, uz puno pjesme i plesa. Nauči puno, zabavi se još i više. U dobrom društvu lakše se živi i diše. Nije ti možda jasno zašto baš tu emisiju iščekivati strasno. Unaprijed otkriti nećemo, jer se jednom tjedno srećemo. Zanemari strah, zadrži dah, ne daj da te itko ometa i gnjavi. Niz čudesni se tobogan u nedjelju strmoglavi.